Bolnica Jure Petrekovića biti će privremeno zatvoren 29.9. i 3.10. od 8 do 17 sati radi završnog uređenja prometnice. U sklopu tih radova 3.10. će se izvršiti sanacija prekopa u ulici Maršala Tita koja se spaja sa Petrekovićevom, zbog čega će desni prometni trak u smjeru Zagreba biti zatvoren. Radi izgradnje kanalizacijskog kolektora od 24.9. do 24.11.2012. zatvorit će se promet u dijelu Krapinske ulice od križanja s ulicom Marinka Bašića do križanja s Trešnjevačkom ulicom te Trešnjevačka ulica u punoj dužini. Promet će biti zatvoren za sva vozila osim za vozila stanara i gradilišta. Preporučeni obilazak je ulicom Marinka Bašića po kojoj se za vrijeme privremenog zatvaranja Krapinske ulice promet odvija dvosmjerno, dok je Krapinska u smjeru od Stubičke ulice do mjesta izvođenja radova Slijepa ulica. Zagrebačka županija raspisala je natječaj za dodjelu stipendije za školsku godinu 2012-2013. Natječaj je otvoren do 12. listopada 2012. a odnosi se na učenike i studente s prebivalištem na području Zagrebačke županije. U ovoj školskoj godini Zagrebačka županija dodijeliti će 81 novu stipendiju i to 45 za učenike te 36 za studente. Za nove stipendiste i 130 starih koji nastavljaju redovno školovanje, Zagrebačka županija osigurala je 2350 milijuna kuna. Od 15. do 30. rujna traje natječaj za izlaganje u galeriji Razvid. Natječaj je otvoren za sve umjetničke izraze i tehnike. Oduvijek ste htjeli naučiti kako se rade vrhunske slastice i kolači ili jednostavno volite kuhati. Onda je pravo vrijeme da stavite pregaču jer Srednja škola Ban Josip Jelačić nudi vam besplatni tečaj osnova slastičarstva. Otkrite i savladajte vrste tijesta, biskvitnih masa, krema, glazura i dekoracija. Prijave traju do 12. tečaj će početi 15. listopada. Za sve dodatne informacije posjetite web stranicu Srednje škole. Od 29. rujna do 16. listopada održavaju se Dani Jelačića. Među 50-ak manifestacija kojima će se proslaviti 17. rođendan grada, tu su brojni koncerti, likovne izložbe, sportska natjecanja i još mnogo toga.